U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako slušati glazbu s USB ključa. Ako slušate radio, sustav se automatski prebacuje na reprodukciju glazbe odmah nakon umetanja USB ključa. Možete koristiti funkciju nasumičnog odabira ako u kontekstualnom izborniku odaberete nasumični odabir. Pregledajte glazbu na popisu pjesama, glazbenika, albuma ili mapa. Idite na kontekstualni izbornik i odaberite promijeni izbor da biste se prebacili na radio ili bilo koji drugi izbor medija iz sustava.